Brojne izaslanstva su polaganje vijenaca i paljenjem svijeća na braniteljskom groblju Splitsko-Lovrinca odala počast poginulim pripadnicima splitske postrojbe. Izaslanstvo MUP-a i HRM-a je predvodio general zbora Josip Lucić, ovaj put kao izaslanik hrvatske predsjednice. Pa evo, čast mi je da kao izaslanik predsjednice Republike Kolinde Grabar-Kitarović mogu danas biti ovdje, susresti se sa preživjelima dragovoljcima iz 6. domobranske pukovnije i 158. brigade, koji su tijekom Domovinskog rata doprinijeli praktično obrani i oslobađanju naše domovine, a danas se okupljamo ovdje kako bismo se sjetili svih naših poginulih i naših umrlih prijatelja. Stoga, s obzirom da je za vrijeme rata poginuo značajan broj ljudi, ali isto tako u ovom poslijeratnom razdoblju zbog posljedica rata umrlo je još i više. I dok god se mi sjećamo naših poginulih i umrlih, čuvamo vrijednosti Domovinskog rata i novo stvorene naše domovine Hrvatske. Počast suborcima je odala koordinacija ratnih postrojbi Splita, Ministarstvo hrvatskih branitelja i obrane, kao i splitski gradonačelnik sa izaslanstvo Splitsko-dalmatinske županije. U dvostrukoj ulozi ovaj put se našao Damir Gabrić. Danas sam doista ponosan što mogu biti ovdje i kao pripadnik pukovnije, kao i izaslanik Splitsko-dalmatinske županije, i da se mogu pokloniti našoj poginuloj braći. Ja uvijek govorim onima koji su bili najbolji među nama i koji su dali svoj život za domovinu Hrvatsku i za ovu Splitsko-dalmatinsku županiju, i jedan veliki broj njih upravo i ovdje na groblju hrvatskog branitelja u Splitu, a i diljem cijele naše županije. I danas je doista trenutak da se u prvom mahu svih njih sjetimo. Na koncu vijence su položili predstavnici Zadarske 7. domorodske pukovnije, kao i predstavnici udruge brigade Slavljenice. Ovo je trenutak kad se prisjećamo svih naših poginulih, ali i umrlih pripadnika 158. brigade i 6. pukovnije, ali i svih naših poginulih hrvatskih branitelja i našeg prvog predsjednika Republike Hrvatske, doktora Franje Tuđmana. U sljedeću 92. započeo je ustroj 158. brigade Hrvatske vojske. Brigada je formirana mahom od zapovjednika i pripadnika prve bojne 114. brigade, poznatije kao škverske bojne. Ustrojen je 18.3.1991. kao postrojbe pričuvnog sastava MUP-a. Brigada u travnju 92. dobio je zadaću osiguravanja državne granice na širem području Buškog blata i planine Kamešnice na Livanskoj Božićnici, a u srpnju 92. godine brigada su udjelila operaciju oslobađanja prostora Dubrovačkog zaleđa i formiranja crte obrane iznad Popovoga polja. Prva zadaća 6. domobranske pukovnije dodijeljena je prvoj bojni, koja je u veljači 93. posjeda položaj na prostorima Drniške bojišnice od planine Moseća do Svilaje. Pripadnici 6. domobranske pukovnije krajem 94. aktivno sudjeluju u potporu operaciji Zima 94. kada se zona odgovornosti postrojbe proširuje, te prva bojna preuzima položaj od 3. bojne 126. domobranske pukovnije Sinj na području Peručkog jezera i padina planina Dinare. Početkom 95. pukovnija se popunjava mobiliziranjem 3. pješačke bojne i ustrojavanjem 4. interventne bojne. Pukovnije u to vrijeme broji preko 2500 pripadnika. Tijekom ratnog puta kroz sastav 158. brigade i 6. domobranske pukovnije prošlo je preko 6000 pripadnika. Kroz domovinski rat 158. brigada i 6. domobranska pukovnija imala je 20 poginulih pripadnika. Postrojba je prestala aktivno djelovati 2003. godine. Cijenjene gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, lijep pozdrav, poštovanje, dobro vam večer. Evo nas je na prvoj crti, 196. emisija. Večeras ćemo pričati o jednoj fetivoj splitskoj postrojbi, o 158. brigadi i 6. domobranskoj pukovniji. A večeras s nama u društvu je profesor doktor znanosti Vinton Afrić. Profesore, doktore ili satniče pričuvni, recimo to tako, dobro vam večer, poštovanje, hvala što ste odvojili ovih pola sata s nama u studiju televizije Jadran. I ja sam odmah na početku, u ime cijele naše ekipe, u ime svih naših gledatelja, hrvatskih branitelja, od srca vam čestitamo 27. godišnjicu, 27. rođendan utemeljenja vaše i naše 6. splitske, kako je mi tako od srca zovemo. Evo ovako, ja prvo da se zahvalim na to što ste me pozvali, zatim da pozdravim sve gledalce televizije Jadran i naravno posebni pozdrav svim hrvatskim braniteljima. Eto, ovdje smo se sastali zbog proslave 27. obljetnice
158. brigade i 6. domobranske pukovnije, što je jedan značajan jubilej, znači prošlo je dosta godina. Naravno, ja bih nekoliko stvari kazao koje su vezane inače uz splitske postrojbe, uz domovinski rat. To su nekakvi momenti koji su po mom prosudbi recimo najznačajniji u početku domovinskog rata. Zapravo Hrvatska nije imala vojsku, Hrvatska je bila potpuno razoružana, znači oružje teritorijalne obrane je bilo oduzeto i na takvu Hrvatsku je napravljena agresija. Veliki broj ljudi u tom trenutku je ne samo u Splitu, nego u čitavoj Hrvatskoj izrazio želju da brani svoju domovinu, ali nije bilo dovoljno oružja za svih. To je bio jedan dosta veliki problem i nismo imali organiziranu vojsku kako je to kod jedne uredne države, kako je to recimo danas konkretno u Hrvatskoj. Prve vojne postrojbe su se organizirale u nekom vidu samoorganizacije, tako da ono što je interesantno, imali smo u tom trenutku masu postrojbi gdje se tačno mogli prepoznati iz kojeg poduzeća oni dolaze. Naravno da je takva vojska bila nužna za onaj prvi trenutak agresije, za onaj prvi trenutak obrane i dala je nemjerljiv doprinos. I zapravo izuzetno su to veliki uspjesi jer nemamo urednu vojnu organizaciju. Ali tijekom Domovinskog rata stalno je vršen preustroj. Tako je 6. domobranska pukovnija, zapravo ona vuče svoje korijene iz takozvane škverskoj bataljuna, to je negdje prilike bilo cirka 300 ljudi, oni su počeli kao rezervni sastav, u stvari MUP-a, jer je MUP tada bio, Hrvatska nije imala vojsku, MUP je bio tada u stvari jedina legalna postrojba koja se mogla naoružati. I naravno, kroz daljnji preustroj zapravo gro jezgra tih ljudi, neki su naravno otišli u druge postrojbe, je zadržao se kroz 158. brigadu i kroz 6. domobransku pukovniju. Naravno, njima su se pridružili i kroz taj preustroj ljudi koji su doslovno pripadali drugim poduzećima. Tako da, na kraju rata zapravo Hrvatska je ustrojila jednu, da tako kažemo, vrlo moćnu, suverenu, oružanu silu, što je zapravo i danas Hrvatska vojska, i niste više mogli prepoznati, znači vojska koja je bila sposobna ne samo braniti svoj dom, nego zapravo izvršiti bilo koji zadatak na bilo kojem mjestu teritorija Republike Hrvatske, i to se zapravo vidi i po zahvatu da su do kraja Domovinskog rata zapravo ove postrojbe iz Županije Splitsko-Dalmatinske, ali ne samo, ne naglašam ja to kao posebno, iz Šibenske, zapravo i Zadarske također, praktički došle do Banja Luke. U principu mi smo šali, znači sada govorili da smo proširili županiju do Banja Luke. Tako da je u stvari taj jedan preustroj išao stalno. Ono što bi ja posebno htio naglasiti, to su neki momenti u obrani grada Splita gdje su zaslužene te splitske postrojbe. Naravno da je jedan od najznačajnijih datuma 15.11.1991. godine kad Jugoslavenska narodna armija, kako su se oni zvali, i prvenstveno Jugoslavenska mornarica napadaju Split sa mora i zraka. To je prvi slučaj u povijesti kad razarač koji nosi ime Split puca po gradu čije ime nosi. Međutim, tada je doživjela, da tako kažemo, značajan poraz Jugoslavenska vojska. Oni su pobjegli, brodovlje je pobjeglo, znači u pravcu Makarske, poslije se izvuklo kroz Pelješki kanal. Tu su ih također, koliko znam, doživjeli od obalne artiljerije koja je bila već u našim rukama još dodatnu štetu. Tu su oboreni prvi avioni na Braču, je to bitnica na Braču koja ih je oborila. I to jedan je oboren, koliko znam, sa automatskom puškom, jedan je oboren iz protuavionca četverocijevca kome je radila samo jedna cijev. To su oni prvi trenuci koji su bili značajni. Međutim, jedan od također za mene najznačajnijih, ako govorimo čisto o obrani Splita, je datum 3.1.1992. godine kad Mladić pokušava zapravo probiti na drniškoj bojišnici bojišnicu i da se praktički vi iza tih naših postrojbi koji su tu branili više niste imali ništa jer smo bili malobrojni, slabo naoružani. U tim prvim danima su, kako su se ljudi smjenjivali na bojišnici, nije nosio svak svoje oružje, nije bilo dovoljno oružja za svih, nego se doslovno i mijenjalo oružje na bojišnici.
da je Mladić ostvario to i svoj naum, zapravo Split bi se našao u onoj situaciji u kojoj se Sarajevo nalazilo čitavo vrijeme rata, jer bi Mladićeve snage zapravo izbile na klis i onda bi maltretirali grad Split. Na ovaj način, iako naravno u ratnim uvjetima nikad život nije normalan ni u jednom gradu, ipak je koliko toliko zapravo u Split bio pošteđen direktnih udara, direktnih maltretiranja. Znači, to su neki najznačajniji momenti u obrani, po ovom sudu obrani grada Splita. Da, možemo za vas, profesore, reći da ste, mislim da ćete se složiti, netipičan ratnik među hrvatskim ratnicima, ali isto ujedno ste tako netipičan profesor među profesorima tehničkih znanosti. Vaš ratni životni put je osebujan. O tome ćemo malo pri kraju emisije o vašoj knjizi. Ajmo se malo dotaknuti na početku ovog vašeg ratnog djelovanja. Vi prekidate fakultet s kojim ste bili gotovo pri kraju. Taj lagodni život mijenjate za pušku, ulazite u sportski bataljun na početku grada Splita i u sastav, kao što ste rekli, dijelom u HRM. Gledajte, ja sam magistrirao sam 92. godine na FER-u u Zagrebu i tamo sam prijavio doktorsku disertaciju i 89. godine sam bio pri kraju te doktorske disertacije, branio sam naslov teme, znači trebao sam samo predati disertaciju i imati obranu te disertacije. Međutim, kad je počela ta situacija, ja se nikad nisam posebno ne bavio, ne okupirao politiku, ali kad je počela ta situacija, onda naravno čovjek postavlja pitanje šta napraviti u takvom trenutku i o čemu se odlučiti. Ono, ja sam to u svojoj knjizi, zapravo sam tu svoju knjigu vezao uz ta svoja razmišljanja, odnosno ona pokazuje ta moja razmišljanja iz tog vremena. Razgovarao sam naravno sa suprugom, imao sam dvoje male djece kući i naravno postavljao se pitanje da li otići negdje pobjeći vani i ja sam rekao kako bi ja sutra mogao svoje djeci, a to sutra je zapravo danas kad su moja djeca odrasli ljudi, doći ispred svoje djece i reći tata se prepao pa smo mi pobjegli. Ja, mislim, naprosto bi mi bilo sram. Sad možda sam ja tako ustrojen, možda su drugi ljudi razmišljali drugačije. I ja sam tada razgovarao sa ženom i ne znam, to su bili dani kad su bili ono, praktički borbe na svim frontovima. Ja sam nekako, mene je bilo sram odlaziti u podrum za vrijeme uzbune. Isto tako kazao sam se upruzi u razgovor, imam li ja moralno pravo očekivati da neko, ja sam tada imao 35 godina, znači nisam bio mlad, imam li ja moralno pravo stajati kući i čekati da, ne znam, noćas neko kome svega 20 godina pogine da bi obranio moju suprugu, moju obitelj, moje prijatelje, moj grad, moje kulturne vrijednosti, moju, ne znam, vjeru, kulturu, moje, ono što se reče, sugrađane i poznate i nepoznate. I naravno nije to bila laka odluka, ali supruga mi je naravno u toj odluci dala jednu dosta veliku podršku i sigurno da je, ja mogu reći, njen doprinos, iako nije bila direktno izložena borbama, je sigurno značajna velik, zato što mi je davala podršku u tim mojim odlukama. Ja sam rekao, ja osjećam da ja tako moram napraviti. Nisam razmišljao, znači ja sam ostavio, ne znam, i sportsku karijeru koju sam tada imao, sam bavio dizajn utega, sam bio drugi u Jugoslaviji, više puta prve Hrvatske. Ostavio sam tu znanstvenu karijeru, znači ostavio sam praktički obitelj sa dvoje male djece, ženu, sa dvoje male djece, njoj nije bilo ni lagano u tom trenutku. I ja sam kazao, bolje da ja odem da 750 km od kuće nego da zapravo se tučem tu oko svog ulaza u zgradu. Mislim da je to logičnije, mislim da je to bolje i meni je drago da ne samo ja, nego da smo svi mi uspjeli da Split nije doveden u tu situaciju da se moramo boriti oko ulaska u svoju zgradu. Naravno, možda je nekakav položaj Splita odigrao tu ulogu, čitava Hrvatska je zapravo bila pred tim pitanjem. Tako da ja sebe ne doživljavam kao nešto posebno, a tipično za mene zapravo nema smisla govoriti o nekakvoj znanstvenoj, stručnoj, sportskoj karijeri u trenucima kad zapravo je, ne znam, gola egzistencija u pitanju, ne samo nas kao pojedinaca, mi kao pojedinci možemo pobjeći, ali zapravo nekog našeg kulturnog identiteta. I meni je
šta kažem, ne može čovjek, ja sam takav čovjek da ne mogu prihvatiti da živim svakako. Znači, u nekim trenucima bolje umrijeti nego živjeti bilo kako. Čovjek ne može živjeti bilo kako i čovjek zapravo ne mora živjeti s nikim, ali mora sam sa sobom. Znači, ja da nisam tako postupio kako sam postupio, ja danas sebe ne bih mogao pogledati u ogledalo. Neko drugi možda misli drugačije, mislim, to je. Da, profesore, rekao sam u uvodu, sportska satnija, prvo uključio se kako je to bio period samoorganiziranja, kako sam se bavio sportom. Zapravo bila je ideja idemo osnovati nekakvu jedinicu koja će biti sastavljena od sportaša, ali nisu tu bili samo sportaši. To je bio jedan veliki broj sportskih djelatnosti, tada poduzeća, ne znam kako se danas zove, Splitskog saveza sportova. Znači, to je bio jedan veliki broj i djelatnika tog poduzeća koji su se prijavili. Dobar dio njih je ostao kroz Domovinski rat, naravno pridružujući se različitim postrojbama. Nakon toga sam prešao u stvari u mornaričku pješadiju gdje sam vršio kao nekakve poslove instruktora mornaričke pješadije. Kao takav sam, ne znam, obišao i čitao južno bojište, znači Dubrovnik još uvijek pod opsadom, Lafite i to sve upisujem u svojoj knjizi. To vam Ston također. To naravno stvara određene impresije. Ja sam prvenstveno taj osobni doživljaj, znači moja knjiga nije namijenjena da opisuje da se bavi poviješću, nego da se bavi osobnim doživljajem vojnika u ratu. Znači kakve emocije to sve skupa proizvodi. Jer naravno kad krenete u jednu takovu situaciju, znači razmišljate o nekim patriotskim stvarima, razmišljate o tome da ste zapravo vi taj koji je dužan, ja ako sam, ne znam, otac porode, ako sam čovjek od 35 godina, ako sam sportaš, ne znam, u vrhunskoj snazi u tom trenutku i sportskoj kondiciji, a ako sam obrazovan čovjek, onda sigurno da sam ja dužan i dati svoj doprinos za obranu domovine na najkvalitetniji način što to mogu napraviti. Tako da, ja se bavio u toj knjizi prvenstveno, ali rat vam stvori neke impresije, nešto čemu se ne nadate. Znači, tu su neki trenuci o kojima ne razmišljate. Naravno, kad odlazite u rat, vi razmišljate da ćete možda vidjeti mrtvoga, da ćete možda vidjeti ranjenog čovjeka, na neki način se pripremite na to. Međutim, postoje stvari o kojima ne razmišljate, na koje se niste pripremili. Pazite, jedna od najtežih stvari koja bilo kome ko obnaša zapovjednu dužnost je kad vam pogine vojnik, vi ne možete to javiti telefonom, nije red, nije ni pristojno, vi znači morate osobno doći tamo. I sad morate doći, to nema neugodnije stvari za bilo koga doći nekome i kazati u toj obitelji, ne znam, to je otac, to je možda sin, to je čovjek od 20 godina, vi morate pokucati na vrata, šta ćete reći? Ste reći dobar dan. Koji dobar dan? Vi nema gore vijesti kome nekome možete u životu donijeti nego što je ta vijest. I naravno ne možete doći i otići, povedete sa sobom doktora, onda dođete u situaciju da dođete kod te obitelji, ne znam, onda gledate, ne znam, žene koje, ne znam, doslovno vrište, matere koje čupaju kosu, očeve koje pokušavaju biti pribrani, a zapravo to nisu i vi ne možete u toj obitelji biti 5 minuta, vi ste tamo, ne znam, 10, 20, 30 sati. Nakon toga kad izađete vanka, ja nisam nikad pio prije ništa u životu, da bio sam sportaš, znači ni kap alkohola. Ono što se kaže, ako nikad niste pili, vi kad izađete vanka popit ćete nešto, to je sigurno. Ruke vam se tresu i zapravo osjećate se potpuno prazni. To nema jednog neugodnijeg osjećaja, a to je nešto što je ljudski, nešto što morate napraviti. I ne znam, meni je zapravo teško i pričati o tim stvarima, jer svi mi zapravo dođemo u nekim trenucima do tih momenata kad teško o nekim stvarima govoriti, ali eto, to je isto život i to morate napraviti. Spomenuli smo već knjigu, ajmo sad samo par rečenica. Koliko smo ja osobno primijetio, predivan ambijent na Medicinskom fakultetu, više od 250 suboraca, dragih prijatelja,
izaslanstvo grada, naš župan Blaženko Boban, ali i sa najviše razine knjigu su podržali recenzenti, profesor dr. znanosti Ante Nazor, ravnatelj Hrvatskog medicinskog dokumentacijskog centra, pa potom predsjednik Društva hrvatskih književnika, profesor Đuro Vidmarović. Možda je ovo sad prigoda da zahvalimo vašem predsjedniku udruge, vrijednom čovjeku koji gotovo, pa evo, promovira se u vanjskog suradnika televizije Jadran, našeg Ivicu Bubića, čovjeka koji stvarno marljivo radi svoj posao. Pazite, da nije bilo mog zapovjednika, znači prvenstveno moj zapovjednik, Ivice Bubića, onda je sad i predsjednik udruge. Zapravo ne znam da li bi ova knjiga ikad izašla. Znači on mi je dao punu podršku da se ta knjiga objavi. Ja sam za vrijeme Domovinskog rata zapisivao, nisu to bili kronološki zapisi u smislu nekakvog dnevnika koji je bio, ne znam, svaki dan pisan, ali neke događaje, ljude, impresije sam zapisivao i ostali su ti, naravno, zapisi. Oni nisu bili sređeni. Dugo vremena su oni stajali kod mene na poslu, ja sam ih praktički slučajno nabasao na njih i onda me zapravo to pretočilo da na neki način to sročino jedan materijal. Mislim da je vrijedan, baš zato da mu vrijednost nije vezana samo uz pojam Domovinskog rata, iako zapravo to je rat koji ja znam, u kojem sam učestvovao, nego mislim da inače u svakom ratnom sukobu u svijetu čovjek koji se brani u principu mora doći do tih razmišljanja, mora doći do tih impresija. Srećete se sa zapravo apsurdnim situacijama, tako da mislim da je, ako mene pitate, onda i moja želja da zapravo vrijednost knjige upravo bude u tom, u jednoj ljudskoj dimenziji doživljaja pojedinca, doživljaja vojnika. Svi mi, bez obzira na, ne znam, časničke činove, zapravo u osnovi smo vojnici. Znači, ja sam onda taj materijal složio. Prvenstveno sam razmišljao o tome da na neki način ostane jedna cjelovita priča, jedan cjelovita razmišljanja, ne znam, i za moju djecu, pa i za moje ove suborce. Nisam imao nekakvu ideju javnog publiciranja. I ja sam taj materijal, naravno, čim sam ga napisao, poslao sam ga zapovjedniku. Nakon 2-3 dana on mene zove, kako mene zovu, profesore. Govori, profesore, znate šta, govorim, pitan šta, govori, izdaćemo knjigu. Ja govorim, bolje knjigu nego domovinu. I tako je to krenulo. Zapravo, on se strahovito angažirao oko toga, ne znam, i da se nađe izdavača, i da se osiguraju financijska sredstva, jer izdavanje knjige, naravno, košta. Ono što je moja želja bilo od samog početka je zapravo da se ta knjiga objavi, i ja ću na tome ustrajati, na stranim jezicima. Ja sam napisao već, naravno će trebati nekakvu recenziju, već kompletni materijal knjige na talijanskom jeziku, sad se bavim pisanjem kompletnog prevođenja te knjige na engleskom jeziku. Zato što, ne znam, u tim kontaktima, ja sam često kao profesor u tim međunarodnim kontaktima, zapravo ljudi uopće nemaju percepciju izvan granica Hrvatske o tome šta se ovdje dogodilo, ili ako imaju, nažalost, ta percepcija je vrlo iskrivljena, ponekad i negativna po nas i zapravo potpuno neutemeljena. Mislim da će, ne znam, pošto su sukobi jedna konstanta zapravo u ljudskoj vrsti, mislim da će ta knjiga zapravo pomoći razumijevanju inače nekih trauma koje čovjek koji svako ko uđe u rat kao vojnik i izađe iz rata, nego kaže poludio, nije poludio, ne radi se to ludo, ali zapravo je drugačija osoba, ima drugačiji sustav vrijednosti. Da, a već kad smo kod profesore, kod knjige, za nekih 20-ak dana, početkom siječnja, već smo u vrijeme adventa, bliži nam se i Božić, Nova godina, knjiga će biti predstavljena i u Matici Hrvatskoj u Sinju, u Alkarskim dvorima. Kako je došlo do te suradnje? Do te suradnje je došlo, ono što se kaže, slučajno. Ja imam dobre prijatelje Vojkovića iz Sinja, s kojima su još moj otac bio prijatelj i tako, znači ja tu familiju poznajem od djetinjstva. Naravno, ja sam njih pozvao na promociju, dao sam njima knjigu. Oni su odmah zapravo uzeli knjigu za, to je gospodin Mirko, fra Mirko Marić.
On je inače predsjednik Matice Hrvatske u Sinju i on vodi muzej, to je Franjevački muzej arheoloških spomenika u Sinju. Vrlo vrijedan, ja sam obišao taj muzej. To je vrlo vrijedan muzej, oni imaju daleko više eksponata nego što mogu pokazati. Trebalo bi stvarno dati jednu društvenu podršku da se tom muzeju pomogne na neki način prostorno, da ga se riješi na jedan bolji, adekvatniji način. Jer ti eksponati koji se nalaze u tom muzeju zapravo svjedoče i o našoj povijesti i o povijesti na ovim prostorima. Znači, oni imaju eksponate još od rimskih vremena. Šteta je da je to sve jedno sabijenom prostoru i da oni zapravo ono sve što imaju u svojoj zbirci, to su prvenstveno Franjevci sačuvali, da je šteta da se to zapravo ne može pokazati. To predstavlja jedno kulturno vrago, jednu kulturnu vrijednost neprocjenjivu, tako da ovo kažemo, neprocjenjivu prvenstveno za nas, zato što govori, ne znamo, ti eksponati govore o zapravo hrvatskoj opstojnosti na ovim prostorima praktički od dolaska Hrvata. Da, evo nas u posljednjih 5 minuta. Moramo se dotaknuti, prije par dana imali ste velebnu proslavu vašeg rođena, 27. obljetnice vaše postrojbe. Osobno je nazočio izaslanik Hrvatske predsjednice gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, general zbora Josip Lucić, znamo ga iz Rakitja, ratni zapovjednik 1. gardijske brigade Tigrova, najdugovječniji načelnik glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, pa su bili izaslanstva našeg grada, naše županije, koordinacija ratnih postrojbi, udovice, djeca poginulih ratnika, još jedna lijepa priča. Sigurno nama je jedno izuzetno priznanje kad imamo uvažene goste, goste sa najvećeg, da tako kažemo, direktno postane od predsjednice Republike Hrvatske. Posebno nam je drago da je to gospodin Lucić, ne samo radi toga što on bio načelnik glavnog stožera, nego upravo zato što je bio zapravo zapovjednik jedne od proslavljenih ratnih brigada, znači Tigrova, što je dao jedan nemjerljivi doprinos u Domovinskom ratu i to je sigurno jedno priznanje našoj postrojbi. Teško je govoriti kad govorimo o postrojbima, pa neko kaže ovo je dala veći, svaka postrojba je dala svoj doprinos maksimalni koliko je moguće, na kraju krajeva rezultat toga je Slobodna Hrvatska. Pa danas živi mirno kao jedna sasvim normalna zemlja Europske unije, znači koja je uključena u svjetske međunarodne integracije i sve moguće procese. Nama je to jedno veliko priznanje, zato što se zapravo vidimo kao jedna postrojba koja je onoliko koliko je bilo njenoj mogućnosti dala svoj doprinos zajedno sa svim ostalima za hrvatsku slobodu. Da, ajmo samo kratko na samom kraju. I vi kao ratnik, sportaš, sveučilišni profesor, kakvu poruku danas možemo profesore poručiti mladima? Nažalost, veliki broj našeg mladog, najškolovanijeg kadra i kvalitetnog kadra odlazi iz domovine. Pazite, taj problem odlazaka mladih ljudi iz domovine nije samo specifično hrvatski problem. Da se razumijemo, na to se žale i mnoge druge zemlje koje se nalaze na jugu Europe, prvenstveno, recimo ako slušate talijanske vijesti, onda ćete čuti potpuno istu stvar. Mislim da je dobro da mladi ljudi neko vrijeme provedu vanka, nije dobro da se ljudi trajno iseljavaju. S druge strane, ljudi ne odlaze iz Hrvatske zato što se u Hrvatskoj ne može živjeti. U Hrvatskoj se može živjeti, nego ljudi odlaze zbog jednog osjećaja nepravde. Znači, ljudi, mladi ljudi zapravo osjećaj jedne društvene nepravde i stvara kod njih osjećaj neperspektivnosti. I to je nešto što se mora zapravo u Hrvatskoj promijeniti i vjerojatno će se i promijeniti. Međutim, ako mi gledamo, mi zapravo nismo 90. godine imali državu, znači 89. godine nakon prvih demokratskih izbora, možemo kazati, počelo ustrojavanje Hrvatske države. To je jedan period od 30 godina. Mi nismo imali državne institucije i naravno da su te porođajne muke koje još uvijek traju. One za državu naravno traju dosta dugo. Ako pogledamo, ipak ovih zadnjih 30 godina napravljen veliki napredak u svim segmentima i zapravo zato je zaslužno cjelovito hrvatsko društvo. Mi smo danas u potpunosti jedno demokratsko društvo. Ja se nadam da će se i ova gospodarska situacija promijenit će se na bolje. Mi smo u tom rađanju, formiranju hrvatskog društva morali se zapravo suočiti sa mnogim iluzijama koje su ljudi imali, ljudi od politike.
Mislim da je ovih 30 godina ipak jedan značajan napredak. Mi kad se pogledamo period 10, 20, 30 godina unazad, u procesu demokratizacije hrvatskog društva izvršen je jedan, to je jedan proces koji nezaustavljivo ide bez obzira na neku političku volju. Vi zapravo ne možete to ni promijeniti. Mi zapravo često mislimo da su problemi koje ima Hrvatska specifično rezultat, ne za nekih naših domaćih gluposti, međutim, radi se, mi smo integralni dio zapravo u globalnog društva, u tom globalnom društvu, prvenstveno u evropskom društvu, slične probleme kao što imamo mi, ima i Španjolska, ima Italija, ima Grčka, ima naravno Rumunija, Rumunjska, Bugarska. Mora se nešto napraviti, znači nije to rezultat samo neke naše loše volje, gluposti i ne znam čega. Mislim da, ako gledamo posebice Hrvatsku, mislim da stvari idu dobro. Mislim da će se stvari promijeniti na pozitivno i mijenjaju se na pozitivno. Mislim, evo na samom kraju, moram vas prekriti, zadnja minuta, samo kratko, jedna pjesma kaže: vridilo je, više od 6000 ljudi prošlo kroz ovu posebu. Nažalost, 20 je momaka vječno položilo život na oltar domovine, preko 100 ranjenih. Samo za kraj, je li, profesore, doktore, vridilo? Je, vridilo je zato što moramo se postaviti pitanje šta bi bilo da toga nije bilo, da nije bilo obrane, zapravo ne bi bilo Hrvatske, ne bi bilo normalnog života i danas bi živjeli kao izbjeglice, a vidimo i sami šta sve izbjeglice doživljavaju. Prema tome, vridjelo je itekako, oslobodili smo svoju državu, idemo jednim demokratskom, demokratski razvoj je prisutan, proces demokratizacije je nezaustavljiv u Hrvatskoj, on ide dalje. Prema tome, itekako je vridilo, naravno da je žao i da se uvijek, recimo, bolno osjećamo, pogotovo kad govorimo o našim suborcima, svakog toga, to su za nas sve živi ljudi, koje mi pamtimo, njihove osmihe, šale i tako dalje. I to je jedna situacija koja svima nama ostavlja jedan bolni trag, ali vridilo itekako. Hvala vam lijepo. Evo, na samom smo kraju, 196. emisija, što već je za kraj. Pozdrav domovinskoj iseljenoj Hrvatskoj, pozdrav vama pripadnici Hrvatskog vijeća obrane, pozdrav obiteljima poginulih hrvatskih vitezova, uvijek i sve za našu Hrvatsku, a jedinu i vječnu Hrvatsku nikome ni za što. Na kraju, kao i uvijek, pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, gdje god da ste.